James Allen, 21. rujna. Iskušenje sa svim njegovim popratnim mukama možemo nadvladati ovdje i sad, ali jedino s pomoću znanja. Iskušenje je stanje tame ili polutame. Potpuno prosvjetljena duša zaštita je od sveg iskušenja. Čovjek pobjeđuje iskušenje i odmara se nakon dugog i mukotrpnog pothvata tek potpunim razumijevanjem njegova izvora, prirode i smisla. No, ni pridržavanje vjerskih obreda, ni česte molitve, ni često čitanje Svetog pisma ne mogu mu donijeti mir dokle god ostaje u neznanju. Ovo je sveti rat svetaca. Sva iskušenja dolaze iznutra.